Ženama ipak nisu omiljeni bogati i lijepi muškarci i nova istraživanja tvrde da žene padaju na visoke i jake muškarce. Nježniji spol smatra muškarca koji je za glavu viši od nje moćnim i izuzetno privlačnim. Britanska stranca za traženje partnera objavila je istraživanje koje donosi informaciju da će se žena uvijek okrenuti za visokim muškarcem. Žene tvrde da za privlačnost nije potrebna moć, slava, bogatstvo, već njihova visina, što na njih ipak djeluje poput afrodizijaka. Zamislite, otprilike 80.000 ljudi smatra da će žena stupiti u kontakt s visokim muškarcem prije nego s niskim. Odlazak u krevet na prvom spoju je, navodno, nešto što se češće događa visokim muškarcima. Mišljenje žena je da idealan muškarac mora biti visok barem 180 cm i kao takav ima 33% veće šanse da će osvojiti ženu. Muškarci koji su visoki oko 170 cm imaju 70% manje šanse da će stupiti u kontakt sa ženom. Jedno istraživanje je pokazalo da je u 93% veza muškarac viši od žene.